30 godina nakon srbočetničke agresije na Ivanovac, polaganje vjenaca i paljenje svijeća kod spomenika u središtu sela, odana je počast za 31. poginulog hrvatskog branitelja i civila. 20. studenem 1991. branitelj Ivanovca, naselje u općini Antunovac, pretrpjeli su najveće gubitke. 30 godina je prošlo, evo, okrugla je obljetnica i dalje sjećanja ostaju ovdje evo, među ev, mještanima Ivanovca. Ivanovac je evo, pretrpio veliko oštećenja u ratu. E, 31 stradalnik je iz Ivanovca koji je ovdje dao svoj život za ovo dana što mi imamo. Naravno, evo, naše sjećanja ostaju, općina Antunovac ide prema naprijed, ali sigurno evo, nikada se neće zaboraviti ta imena koja su uklesana evo, na ovom spomeniku i za mene i za sve ono što su evo, nam pružili da bi danas mogli ovo uživati. 30 godina je od e, pada Ernestinova, od e, egzodusa civila iz, iz Ivanovca, kada su morali otići, kada je krenila u biti napadi na Ivanovac, a kada je bio napadnuti Antunovac, Antunovac je uspio se obraniti, ali uspjeli smo zadržati još 15 dana u biti Antunovac slobodan, ali nismo uspjeli zadržati seleš, stari seleš koji je današnji dan pao. To je bio jedan od najvećih napada na ovom dijelu, na ovom području, na južnom potezu, na južnom dijelu obrane grada Osijeka. Branitelji Ivanovca, svjedoci i sudionici ratnih zbivanja ne zaboravljaju ko što su sve prošli tijekom obrambenog domovinskog rata. Sjećanja su uvijek ista i ništa ne bljede. To je najteži dan u, u Ivanovcu, gotovo svim sta, stanovnicima. To, to je dan kad su, uh, kad su svi mještani u, u, u vrlo kratkom roku morali napustiti svoje domove, a uh, mi vojnici, odnosno ovaj, gardisti, pokušali smo uh, uspostaviti neke položaje prema već tad okupiranom Ernestinovu kako bi spriječili uh, ulazak neprijatelja, bar dok se oni ovaj, uh, ne izvuku iz, iz sela. Na našu sreću i na Velikim zalaganjem ti položaji se nisu više mijenjali do kraja, do kraja rata i ovdje je zaustavljen neprijatelj obranjeni Osijek. Župan Osijek Kobarenski bio je aktivni sudionik svih obrambenih borbenih akcija na ovom području tijekom Domanjskog rata i obrane hrvatske samostalnosti nadmoćna srbočetnička armija, pritisnula je 20. studenog 1991. svom raspoloženom tehnikom, te su se hrvatski branitelji i preostali žitelji Ivanovca morali povući iz svog sela prema Antunovcu. Ivanovac ipak nikad nije pao u ruke agresora ivanovac je ostao slobodan ivanovac je kao što sam rekao današnji dan su svi civili bili izvučeni iz ivanovca branitelji su naravno ostali branili smo ivanovac branili smo antunovac ali evo nakon 15 dana antunac je pa ivanovac nije ostao je ostao je slobodan i evo i danas je to jedno selo u kojem se normalno živi u kojem se vratio život u kojem djeca idu u školu djeca idu u vrtić djeca idu u jaslice u kojem se razvijaju svi projekti koji se trebaju razvijati i mislim da od odmakom današnjim danom gledajući 30 godina od, od tog dana do današnjeg dana mislim da smo napravili ono što smo željeli u samostalnoj policiji Hrvatskoj svi imati. To je jedan slobodno a, mjesto za život a, sa svim onim potrebama koje današnje vrijeme čovjek zajednica treba imati. A što sam rekao, to u Ivanovac i općina Antunac imaju. Pored za svim palim žrtvama i nestalima, najžalostnije je što za počinjene ratne zločine u Ivanovcu još nitko od agresora nije odgovarao. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća, održana je misla zadušnica za sve poginule nestale hrvatske branitelje i u župnoj crkvi u Ivanovcu.